A još jedna vijest vezana za funkcioniranje Hrvatske države koja nije baš tako optimistična tiče se postupanja prema stranim aktivistima i političkim disidentima. Jedna takva, gospođa Sultana Nijazova, koja je morala pobjeći iz Turkmenistana nakon što je tamo u zatvoru ubijen njezin otac, koja je nakon toga po optužnici koja je stigla iz Turkmenistana, iako je po tvrdnjama njezinih odvjetnika bila riječ o politički montiranom procesu, odslužila šestogodišnju zatvorsku kaznu u Rusiji. Nakon toga je otputovala u Europsku uniju i tamo mirno živjela i funkcionirala godinama. Sve do trenutka kada nije odlučila zajedno sa svojim prijateljima, odnosno prijateljicama iz grupe Pussy Riot, koje su i glazbenice i aktivistice, doći u Hrvatsku. Tu je završila iza rešetaka jer je Hrvatska država odlučila da 20 godina stara potjernica iz Turkmenistana predstavlja razlog da se netko takav odmah strpa u zatvor. Suprotno praksi ostalih europskih država, suprotno čak i praksi Slovenije, koja je neposredno prije toga doista proučila taj predmet, ali kako kažu članice Pussy Riot-a, odbacila odmah potjernicu iz Turkmenistana i čak se gospođi Nijazovoj ispričala. U Hrvatskoj, međutim, potpuno drugačija priča. O tome su danas govorile i članice Pussy Riot-a i njihova hrvatska odvjetnica. Turkmenistan is one of the most terrible dictatorships in the world. Is really like North Korea, but less popular. And Aya ran out from Turkmenistan a long time ago, more than 20 years ago. With her son, with her small son. Croatian authorities asked Turkmenistan authorities to send the case. We have an official papers like of texting between Croatia and Turkmenistan, which is terrifying because this is even not like Russia, it's much worse. They kill people. Aya's father was killed in prison. And that was also a reason for her to run away a long time ago. In Slovenia, we had kind of similar thing, but when she was, they bring her to the court, after prosecutor and judge seen the whole case, they apologized to her, and prosecutor even hugged her. Moja klijentica slobodno putuje po evropskom kontinentu, kako po članicama, po državama članicama Evropske unije, tako i po, primjerice, odlazi slobodno u Švicarsku, putuje, bila je u Njemačkoj, bila je na Islandu i jedino gdje je zapela je u Sloveniji, tamo je to brzo razriješeno, a u Hrvatskoj je, nažalost, pritvorena i nalazi se ovdje iza nas. I postoji jedna stara tjeralica Interpolova od države Turkmenistan, koja je još uvijek na snazi, iako je moja klijentica osuđena u Rusiji, povodom tog zahtjeva Turkmenistana i odrobijala tamo punih 6 godina. Prema tome ne može biti ponovno niti suđena, niti izručena, niti može biti ponovno na odsluženju kazne koju je već odslužila. Radi se o političkom progonu nje. Njezin otac je uhapšen kao politički oponent davnih dana, ubijen je u zatvoru. Nakon toga je krenula hajka na moju klijenticu. Ona je osuđena u Rusiji, tamo je odležala 6 godina zatvora, dakle kaznu u cijelosti izvršila i treba biti slobodna. Ne može se ta Interpolova, dakle ta tjeralica bi trebala biti maknuta sa liste. Sljedeći gost je povjesničar i stručnjak za diplomaciju i međunarodne odnose, Tvrtko Jakovina. Dobar vam dan, dobro nam došli. Morao sam naglasiti zapravo ovaj jedan segment vašeg znanstvenog rada koji je bitan za niz tema kojima ćemo se baviti. Za početak, ovaj slučaj, dakle imate Turkmenistan koja je država takva kakva jest, 20 godina vremenski protok, stav Evropske unije o načinu na koji se treba postupati prema tome. Gospođa normalno živi, funkcionira, radi u Evropskoj uniji i onda imate hrvatsku policiju, hrvatsko pravosuđe. Mogli bismo možda reći da pravosuđe unutar Europske unije drugačije funkcionira u zemljama Zapadnog Balkana. Vjerojatno bi to bilo neprilično kada bih ja to tako podvukao. Naime, prije jedno 10 dana u Zagrebu je promovirana knjiga Sovjetistan, jedne norveške
spisateljice, antropologinje, koja upravo govori između ostaloga o Turkmenistanu. Ja sam tu knjigu promovirao. Kladim se da možda bi se trebao ispričati prije nego to kažem, ali siguran sam da većina onih koji su gospođu iz Turkmenistana uhapsili nemaju pojma kako se zove glavni grad Turkmenistana, niti možda nešto o tome kako u Turkmenistanu stvari izgledaju. Po pitanju demokracije i ljudskih prava. Po pitanju demokracije bi si možda mogli zamisliti kako izgledaju, ali bi trebali pročitati nešto o tome kako to zaista jest, jer je od brojnih primitivnih diktatura koje su nastale na prostoru onoga što je nekada bila centralnoazijski prostor Sovjetskog saveza, Turkmenistan je vjerojatno jedna od najlošijih u tom smislu, da ja sad ne završim sam na nekoj listi možda, ali to je otprilike takvo. Međutim, sve to treba maknuti na stranu. Ako je netko za nešto odrobijao i ako je to 20 godina dovoljno da živite drugdje ili 15 godina drugdje slobodni, onda to nešto pokazuje možda o načinu na koji mi shvaćamo zakon, uvijek tamo doslovno gdje ne treba, a možda preslobodno gdje bismo trebali. Gdje bi trebalo preciznije. Inače, mi smo tražili i odgovor od Zagrebačkog županijskog suda da nam pojasne tu činjenicu kako su oni zaključili da treba odmah pisati u Turkmenistan i poslušati njihovu argumentaciju, za razliku recimo od Slovenije, koja je vjerojatno kao rubna zemlja šengenskog prostora očito imala isto potrebu propitati slučaj, ali je u jedno popodne odbacila i ispričala se gospođi Nijazovoj. Nismo još dobili odgovor sa Zagrebačkog županijskog suda, ali se zato javilo Ministarstvo pravosuđa odmah. Njih je zasmetalo to što je gospođa Budaka, odvjetnica, rekla da gospođa Nijazova nakon šestogodišnjeg iskustva u ruskim zatvorima smatra da je situacija u Remetincu puno strašnija od samih ruskih zatvora i da je zapravo u svojoj, nažalost, zatvorskoj karijeri nije susrela s nečim takvim. Ministarstvo pravosuđa nije baš bilo oduševljeno ovom izjavom. Odmah su dali priopćenje da je ona dobila i hranu i higijenske potrepštine i čistu posteljinu i da tako dobijaju svi i da je to u skladu sa međunarodnim standardima. Vrlo je opširno priopćenje. Međutim, ono što bi nas možda najviše zanimalo, a to je kontekst politički u kojem se Hrvatska država odlučila za ovako postupanje, sveden je samo na par rečenica na kraju, gdje kažu da se ne smije prejudicirati postupak, odnosno ishod postupka koji je u tijeku, i da Ministarstvo pravosuđa će postupiti u skladu s domaćim međunarodnim pravom u provedbi postupka sukladno svim zakonima i relevantnim činjenicama. A ako ne, onda nikom ništa, pa je sve u redu. Da, imamo mi inače posljednjih godina niz situacija sličnih u kojima zapravo ljudi koji bježe iz različitih problematičnih situacija na kraju dugo vremena provode u hrvatskim zatvorima objašnjavajući svoju poziciju, bilo da je riječ o turskim novinarkama, recimo, to je bila situacija, a imali smo i engleskog zviždača koji je proveo neželjeno u Hrvatskoj više od godinu dana zato što tvrtka protiv koje je zviždao je dizala niz optužnica protiv njega. Da. Možda ćemo isto tako dosta dugo čekati na odgovor iz Turkmenistana, jer je njihov prvi predsjednik zabranio knjižnice u provinciji, ostavio samo knjižnice u Ašgabatu, glavnome gradu, i ostavio je da je dovoljno čitati Kuran i knjigu koju je on napisao, da su to dovoljna znanja, smanjio je broj trajanja razreda u osnovnoj školi, tako da možda to neće baš ići najbrže, ali ja pretpostavljam da to neće nikoga kod nas u pravosuđu iznenaditi ako malo duže budemo pričekali odgovor iz Turkmenistana. Ja sam već najavio na početku emisije da ćemo se mi zapravo u našem razgovoru baviti vašim posljednjim putovanjem. Bili ste u Kolumbiji. Nije posljednje, ali posljednje je tamo. Najnovije. Najnovije putovanje. U Kolumbiji, ili kako ste sami napisali u članku Jutarnjem listu, u Kolumbiji, kako bi oni voljeli da zovemo njihovu zemlju, i to u jeku izborne kampanje. Ovaj vikend održan je prvi krug predsjedničkih izbora. Možda da krenemo ipak od ovog političkog momenta. Očekivano, vodeći nakon prvog kruga, Gustavo Petro, čovjek koji, ako uspije postati predsjednik, će nam više načina označiti velike promjene u Kolumbiji. Istina, s tim da je taj proces njegovog izbora u primaries, dakle u predizborima, bio tamo negdje na samom početku godine, i tu se već vidjelo, on je vodio u anketama, ali tu se već vidjelo da zapravo je daleko najpopularniji. On, dakle, nije nov u politici. On je bio
gradonačelnik Bogote. Taj mandat nije doduše završio. Oni koji su ga kritizirali rekli su da je postojao kaos u upravi i da bez obzira na njegovu nesumnjivu inteligenciju koju nitko nije osporavao, da je pitanje može li netko sa takvim backgroundom i sa možda jasnim političkim idejama biti dobar upravitelj čitave jedne zemlje, odnosno kao što to politička elita u Kolumbiji koja zapravo dolazi, kao što je meni doduše jedan od njegovih podupiratelja, također pripadnik te elite, rekao: mi svi u glavnom gradu Bogote živimo u jednom kvartu ili u nekoliko većih kvartova na rubu Bogote i nas pola milijuna čini geto. Svi drugi su van geta, jer je Kolumbija zemlja koja je, bez obzira na ogromna bogatstva i na izvrstan ekonomski rast posljednjih 20 godina, zadržala najveće razlike između stanovništva, socijalne razlike, i bila je jedina latinoamerička zemlja koja gotovo ništa nikada nije učinila po podjeli zemlje ili to da oni koji su bez zemlje, a na zemlji žive, da zemlju na neki način nekom reformom dobiju, što su učinile, kažem, sve druge zemlje koje su bile u sličnoj poziciji. Tako da je Kolumbija bila osjetljivija, i to se vidjelo nakon COVID-a posebno, na promjene koje su takvog globalnog tipa. Vidjelo se to već i prošle godine kad su bile velike demonstracije siromašnih radnika, radnika koji su ostali bez posla, koji se nisu stigli prebaciti na novi tip rada od kuće i tako dalje. I taj momentum je vjerojatno koristio Petru, koji je postavio kao svoju parolu, koji prvo dolazi van etabliranih elita i koji je postavio kao svoje pravilo da će raditi socijaldemokratski kapitalizam u Kolumbiji bude li pobjedio. E sad, da samo zadržimo nakratko na ovoj njegovoj povijesti gerilca, koliko velik potres može izazvati eventualno jedan gerilac bivši ljevičarski na čelu države u kontekstu onih s kojima su ljevičarski gerilici desetljećima u Kolumbiji ratovali? Dakle, on je bio vrlo mlad kada je skupina M19 kojoj je on pripadao, koja je bila lijeva, ali recimo tako više možda nacionalistička i protiv establishmenta u odnosu na druge dvije starije i veće gerilske skupine, od kojih je FARC bio apsolutno najdominantnija od 1964. 65. godine kada su se pojavili. Jedna još uvijek postoji, Narodna armija zapravo za oslobođenje ovoga, i ova skupina. Dakle, bio je jedna lepeza lijevih gerilskih pokreta. On je bio član jedne koja je imala neke spektakularne akcije. Bio je mlad do duše i nije on participirao, ali ta grupa je M19 je 1980. godine provalila na jednu diplomatsku zabavu u Bogoti i otela između ostaloga i američkog ambasadora. Ali ne samo njega. I nekoliko ambasadora, i dva mjeseca kasnije su oni ovoga prebačeni na Kubu i oslobođeni do duše, ali to je bio jedan spektakularni čin i ne jedini čak ni takvoga tipa u Latinskoj Americi. Međutim, on dugo već nije gerilleros i dugo je u političkom životu. Pa je bio i gradonačelnik glavnog grada. Ali ovo je ipak jedna simbolika, složit ćete se. Sigurno je. Se nastavi ovaj trend u drugom krugu. Sigurno da je vrlo važno zbog toga što Kolumbija nikada nije imala takvog predsjednika takvoga tipa. Najbliže kad su se tome približili je bilo, osim prije 4 godine, pre 5 godina kad se on natjecao, 1948. godine. I tada je došlo do ubojstva liberalnog kandidata koji je izazvao La Violencia, kako se zvalo to, gdje je stradalo 100.000 ljudi u građanskom ratu koji je pokrenut iza toga. U tom smislu je simbolika. Simbolika je njegova potpredsjednica koja je crnkinja, što se također nije dogodilo. Međutim, samo da gledateljima kažemo, s obzirom u toj zemlji velikih neravnopravnosti, ona predstavlja najneravnopravnije, ako to tako je. Tako je, Afroamerikanci, dakle crnce koji su
većim dijelom uz obalu, pa je onda poznato ljetovalište Cartagena prije svega crno po stanovnicima koji su tamo ili onima koji su došli kao robovi, iako ih imaju u drugim dijelovima te ogromne zemlje, ali u tom smislu se već povijest dogodila. Međutim, dogodila se povijest i sa protukandidatom od Petra koji je u drugom krugu, koji ne pripada etabliranim desnim strankama. On dolazi iz jedne pokrajine Santander koja je blizu Venezuele i koji ima preko 70 godina, koji je međutim možda i za vrijeme COVID-a otkrio TikTok kao platformu i radio je bezbroj TikTok kratkih klipova kako to ide, iako u 70-im godinama, i nastupao je protiv korupcije. Dakle, antikoruptivna agenda je morala biti važna kod svih i on je uspio na toj agendi isplivati. Sam sebe zove populistom i sam je bio, što je vjerojatno sada citirano ponovo svugdje, još 2016. godine kad se natjecao za gradonačelnika je rekao je slijedim ideje poznatog njemačkog mislioca Adolfa Hitlera. Kada je postao predsjednički kandidat, onda je rekao, prosim, ja sam se zabunio, mislio sam na Alberta Einsteina kao mislioca i to su oni kojega želim slijediti, ali stvar je došla relativno kasno kao isprika i vidjet ćemo. On zaostaje doduše punih 12% za Petrom. Međutim, tu su i glasovi, recimo tako, desnog establishmenta koji su u drugom krugu bliži ipak njemu, čini se, nego Petru. Svi su ga podržali, jer je, dakle, za sada nema ni jedne, pa uključujući ni Hernandeza, koji nije rekao da je protiv sporazuma koji je donio Nobelovu nagradu bivšem predsjedniku i tako dalje. Dakle, tu se neće se dogoditi taj tip loma u kolumbijskoj politici, iako je sadašnji predsjednik bio razmjerno hladan prema sporazumu koji je postignut. A koji je zapravo ima za ideju potpunosti dokinuti građanski rat. Koji je velikim dijelom u tome uspio. Čak su uspjeli u nečemu drugom, jer mnogi od gerilaca su počeli trgovati opijatima i na taj način su i onako opasnu trgovinu drogama ili narko ratove učinili još opasnijim jer su im dali političku agendu. Sada je kolumbijska vlast to uspjela vratiti na kriminalce i s njima je lakše i drugačije se boriti nego kada imate političku agendu ili organizirane ideje drukčije u glavi. Dakle, nitko ne odustaje od postignutoga sporazuma. Ali ima mnogo onih, uključujući u establishmentu, koji su rekli pobjeđivali smo u tom ratu. Taj rat je, prije nego je sporazum 2015. godine konačno sklopljen, taj rat je počeo donositi rezultate, trebali smo nastaviti. I oni drugi koji su rekli, slušajte, od 1964. godine se borimo sa gerilom, kako god mi nanijeli teške udarce, ona se svaki put regenerira, spirala, mogu se sakriti i tako dalje, nećemo uspjeti, idemo na sporazum. Vaša procjena, koliko rasplet ovih izbora će utjecati na Kolumbiju? Očekujete li, recimo to tako, sretnije razdoblje u koje bi uključivalo možda i agrarnu reformu ili nestabilnost? Prvo trebamo vidjeti da li će ovo sad završiti bez prijetnji vojnim udarom, kao što su neki govorili i slično. Ne čini mi se da je to stanje bilo takvo. Ali oni koji su bogati, kao oni kod kojih sam ja spavao kad sam tamo bio, oni jesu u strahu što će se dogoditi. Međutim, više nitko nije u strahu od, što je bila etiketa Petru, od kastročavizma. Dakle, nema nacionalizacije kompletne imovine, nema svega onoga što je bilo. To je danas teško moguće, ali u kontekstu promjena u Čileu, nadolazeće vjerojatne, vrlo vjerojatne promjene u Brazilu, svega onoga što u Meksiku i tako dalje, moglo bi se dogoditi da Kolumbija po prvi puta u tom smislu napravi određeni iskorak. Kolumbija je doduše bila zemlja koja je politička elita unatoč toj zapečenosti s tradicionalnim podjelima, teškoći reformiranja, pomalo suženog pogleda, svi gradovi su odvojeni od mora i visoko u brdima, teško je do njih doći, imala elitu koja je bila u stanju napraviti neke ozbiljne iskorake, od kojih je ovaj sporazum sa Farkom i prekid građanskog rata bio jedan. Napravili su jedan iskorak manje dramatičan, ali prilično dramatičan u kontekstu da su ušli u pokret nesvrstanih da bi proširili svoju bazu. Dakle, mi jesmo, kako kažu, najveći prijatelj Sjedinjenih Država u Latinskoj Americi,
Amerika jako utječe na nas, međutim, mi imamo probleme kao druge zemlje trećega svijeta i kroz tu platformu ćemo ih pokazati da smo tu, da mislimo, da im dijelimo zajedničke probleme i tu su napravili iskorake kakve mnoge druge zemlje nisu bile u stanju. Za sam kraj, zaokret cijele Latinske Amerike posljednjih godina, odnosno posljednjih izbornih ciklusa ulijevo, uz iščekivanje sada naravno raspleta u Brazilu, što to donosi? Nažalost, ne mislim da donosi spektakl i da ne mislim da će se dogoditi jako puno, ali može pokazati onima koji nikada nisu mogli imati glas ili koji nikada nisu nešto mogli glasno poručiti u politici, da je to možda moguće. Mislim da ta smjena i mogućnost, pokazivanje da je moguće promijeniti one koji su vječno na vlasti. I da je politika za sve, a ne samo za najbogatije. Tako je. I da možda vrijedi participirati, da vrijedi glasati, da je važnije izaći na izbore, a ne kao za izbor prethodnog sadašnjeg predsjednika kad ih je izašlo manje od 40%. Gospodine Jakovina, puno hvala na ovom uvidu, ne samo u Kolumbiju što smo planirali, nego i u Turkmenistan. Hvala lijepo.